Hej, bok svima, ja sam Anđa. Današnji video se zove Lako tako. Evo, predivno pada sunce. Ovo je treći pokušaj snimanja ovog videa jer sam dobila napadaj kašlja. Pa ako me još jedni smete, fakat mi se ne da više snimati i neće biti rasvjeta dobra. Kada neka osoba kaže lako tako, prvo šta to uopće znači? To je za mene znak da osoba koja to može izgovoriti je potpuno besvjesna. Dakle, ako to izgovoriš a lako njoj ili a lako njemu, to znači tvoja nevoljnost da uopće vidiš... Ej! Prosti. Prestani! A moja pusa izvodi kama sutru sa jednom lutalicom. Evo vaš tip rad. Pardon, dakle, to je nevoljnost uopće pogledati koliko je toj osobi trebalo vremena, rada, upornosti i namjere i ono svakodnevnog pojavljivanja da bi nešto postigla. Ljudi uvijek vide finalnu sliku i kažu joj, a lako tebi. Ali to može samo neko reći koji je potpuno besvjestan i nevoljan pogledati što je određenoj osobi trebalo da dođe na tu poziciju koju joj ti sada, ne znam, usporavaš, ljubomoran si na to ili umanjuješ sa takvim izrazima lako tako. Nedavno sam dobila pismo od jedne gospođe koja mi je napisala, ej, ja bih htjela isto tako putovati diljem svijeta i isto tako se super osjećati, koja to terapija djeluje. Dakle, to je tipičan primjer. Dobro, ona možda živi u nekom svijetu u kojem caruje drugarstvo i i onak traži quick fix. Quick fix za ovakve neke stvari, ja mislim da ne postoji za ništa, jer je užasno bitno. Dakle, ne može meni djelovati na fizičkom smislu terapija ako moja psiha nije top. Razumijete? Kada ste čuli da neko kaže, e, super su mu djelovali lijekovi, čovjek je prohodio i ozdravio, ali na kraju se ubio. Dakle, ili je psiha i tijelo zajedno i onda ima nekakvog pomaka, ili onak terapija ne može djelovati. Jer nikad terapija ne može djelovati da popravila sam si to, ali vratit će ti se. Vratit će ti se zato što zbog kojih si to loših navika, izbora, misli, karakternih mana, ne znam, ovisnosti, bilo čega, došao do takve dijagnoze. Ja sam, kada sam bila dijagnosticirana prvi put za MS, kad su mi rekli 2012. Moja mama je razmišljala da mi pošalju na kao idemo te poslati na matične stanice. I onda sam ja rekla mami, mama, ali postoji razlog zbog čega sam se ja pokvarila. Zamislite da me pošaljete na matične stanice, platimo to 20.000 eura i onda se ja za pola godine opet pokvarim zato što nisam maknula, nisam se pobrinula za pravi uzrok svoje bolesti. Kužite? Ja sam bila voljna ući u žrvanj rada na sebi
i učiti o sebi što više mogu, da samo sebe uvjerim da postoji za mene rješenje. Prestani! Postoji za mene rješenje. I kada sam otkrila kakve su blagodati meditacije i svega i rada, ono, epigenetika, psihoneuroimunologija, interpersonalna neurobiologija, sve to sam bila voljna toliko naučiti da sama sebe uvjerim, ti ima rješenje za tebe, ima rješenje za tebe. I onda kad mi neko kaže, ja bih htjela baš to kao ti, da li je ta osoba voljna proći dijelić puta koji sam ja prošla? I ja bih bila kao on, ja bih bila kao ti. Lako Đokoviću, lako ovoj, lako onaj. Ali niko nije voljan vidjeti treninge, krv, znoj i suze. Niko nije voljan vidjeti neplaćene koncerte. Niko nije voljan vidjeti putovanje u kombijima, satima. Ne znam, ono, rad za džabe godinama. Prestani! Dok nisi došao do neke pozicije. Tako da, kad neko kaže lako tako, to mi se čini fakat užasno besmisleno. Jer ne možeš to izgovoriti, to može izgovoriti zapravo sama osoba koja nije voljna vidjeti trud i rad osobe koja je došla do ove pozicije koju je ti danas osporavaš ili kažeš lako njoj. Eto, to je moj video za danas. Izgubila sam svjetlo. Kama sutra se nastavlja tamo, idem to zaostaviti. Pa!